Iako se čini da je za vrijeme trajanja ove pandemije turizam gotovo stao, nije tako. Sada se treba dobro pripremiti za iduću sezonu, a znaju to dobro turistički djelatnici Gorskog kotara. Je li tako, Danijela? Tako je. U Fužinama je svečano potpisan sporazum o osnivanju jedinstvene turističke zajednice Gorskog kotara. Riječ je o reformi sustava turističkih zajednica kojom se želi unaprijediti njihov rad i učinkovitost. Načelnici i gradonačelnici 9 goranskih mjesta nadaju se kako će nakon administrativnih poslova turistička zajednica Gorskog kotara spremna dočekati 2021. godinu. Jedinstvena turistička zajednica najbolji je put ka tržišnom razvoju Gorskog kotara, čulo se na potpisivanju sporazuma. Konstantan demografski pad stanovništva treba zaustaviti te broj od samo 17% ljudi koji se bave turizmom povećati. To su samo neki od ciljeva projekta Gorski kotar kao novo otkrivena destinacija. Vlada na čelu s predsjednikom Plenkovićem napravila zaokret u nacionalnoj politici prema upravo ovom području. Prepoznavši značaj Gorskog kotara kroz Zakon o brdsko-planinskom području i Zakon o potpomognutim područjima, nastojimo potaknuti upravo investicije s ciljem stvaranja novih radnih mjesta, poticaja gospodarstva te ravnomjernog regionalnog razvoja. Realno je da ćemo imati jednog direktora turističke zajednice i da imamo dobar program, no nema uspjeha bez investitora, konkretan je gradonačelnik Vrbovskog. A koliko ćemo mi biti sposobni privući investitore, to je, mislim, na nama. Mislim da to može isto tako biti za Gorski kotar dobro, ali isto tako i neuspješno ako se mi ne angažiramo sami. Goranske jedinice lokalne samouprave nadaju se pomoći Ministarstva turizma, Hrvatske turističke zajednice i Hrvatske turističke zajednice Kvarnera. U ovom trenutku mi financijski nismo jaki, tako da ćemo vjerojatno u početku imati samo direktora i eventualno nekog administrativnog radnika. Mi ćemo, načelnici, gradonačelnici, morati biti apsolutna podrška u svemu, ali evo, pomalo krenu pa ćemo vidjeti kako to dalje. Hrvatska turistička zajednica Kvarnera godinama na sajmovima koristi naziv Gorski kotar te tako promovira sva goranska mjesta na svjetskom tržištu. Tu postoji dosta drugih potencijala, kao što smo i danas čuli, znači za razvoj drugih proizvoda. Za te proizvode su potrebni investitori i ja se nadam da će se to dogoditi. Nakon administrativnih poslova čelne ljudi goranskog kraja nadaju se da će već sljedeću turističku sezonu dočekati spremni i s novim projektima.